Poštovane kolegice i kolege, dobrodošli u Hrvatsko novinarsko društvo na konferenciju za novinare koju organiziramo dan uoči prosvjeda koji smo najavili, koji će se dogoditi na šest mjeseci točno od tragične smrti našeg dragog kolege, prijatelja, građanina Vladimira Matijanića. Prosvjed će, kao što znate, biti po nazivom Oprostite što smetam, ne mogu disati. Danas će se, osim mene, obratiti vam Andreja Topić, naša kolegica, životna partnerica Vladimira Matijanića, novinar Index.hr i članica Hrvatskog novinarskog društva. Ja ću na početku reći, kratko i jasno, vi li Beroš mora otići. Tu nema nikakve dvojbe i tu nema nikakve rasprave. Mi šest mjeseci svjedočimo o jednom bešćutnom zataškavanju slučaja Matijanić. Vili Beroš je učinio sve i sustav koji on predstavlja da se istina nikad ne sazna. Hrvatsko novinarsko društvo bez ikakvog kalkuliranja šest mjeseci ustrajno upozorava na činjenicu zataškavanja i da je jedna od najglavnijih stvari koja se dogodila u povijesti ovog društva je činjenica da je to fantomsko povjerenstvo koje je oformio ministar Beroš praktički krivcem proglasilo Vladimira Matijanića, da je nemarno bio. Ja ću sada reći jednu stvar, molio bih da to svakako obratite pozornost. Uoči ove same presice, prije koji minut sam dobio informaciju o tome kako se alati ove države upotrebljavaju kako bi se zaustavili ljudi koji podržavaju prosvjed. Dakle, liječnici iz pojedinih bolnica, medicinske sestre i tehničari koji su izrazili želju i spremnost da dođu na prosvjed koji organizira Hrvatsko novinarsko društvo, dobili su inspekciju. Što vam to govori? Je li to slučajno? Ministar Beroš, je li to strah? Bešćutni ministar Beroš, je li to strah? Je li to uskraćivanje demokratskih prava građanima i građankama Republike Hrvatske da iskažu svoje mišljenje, svoj stav? Ja ovim putem pitam ministra Beroša kada je povjerenstvo koje je on oformio obavijestilo obitelj Vladimira Matijanića, dakle tu mislim na roditelje, mislim na Andreju. Možete li, ministre, ja vas ovdje iz Hrvatskog novinarskog društva pitam kada ste to učinili? Znate kada? 5 minuta prije preskonferencije na kojem su slavodobitno mahali onim sramotnim nalazem. To čak nije ni Hrvatska pošta koliko ja imam informacije napravila, nego su oni organizirali svoju privatnu dostavu. To povjerenstvo, to hrvatska javnost mora znati, kao što hrvatska javnost mora znati da je Vladimir Matijanić bio medicinski tehničar i vjerovao je u tom sustavu do zadnje sekunde svog života, da ono što govore, da mu govore ispravno i dobre namjere. To povjerenstvo nije uzelo u obzir iskaz Andreja Topića. Na tom povjerenstvu se pojavila liječnica Vladimira Matijanića da brani sustav koji on uopće nije nikad ni vidio.